Rainforest povezuje zakonodavna tijela, znanstvene institucije i stručnjake iz prakse s ciljem zajedničkog razvoja i testiranja inovativnih rješenja za obnovu šuma. Projekt Rainforest povezuje 8 država, odnosno 9 projektnih partnera koji su osnovali 6 pokusnih ploha, to jest pilot područja. Glavni cilj projekta je olakšati obnovu degradiranih šumskih ekosustava Srednje Europe primjenom rješenja utemeljenih na prirodi kroz jačanje međunarodne suradnje. Ideja projekta temelji se na povezivanju šumarskih dionika preko nacionalnih granica radi jačanja međusobne suradnje i koordiniranog djelovanja. Projekt potiče razmjenu iskustava, znanja i alata među stručnjacima kako bi se unaprijedilo održivo gospodarenje šumama i povećala otpornost šuma Srednje Europe na klimatske i druge izazove. Glavni cilj projekta je olakšati obnovu degradiranih šumskih ekosustava Srednje Europe primjenom rješenja utemeljenih na prirodi kroz jačanje međunarodne suradnje. Rezultati projekta i njegov trajni utjecaj unaprijedit će regionalno upravljanje, oduprijeti donošenje odluka te osnažiti dionike u Srednjoj Europi za provedbu prilagodljivog i održivog upravljanja šumama u uvjetima klimatskih promjena.